Htio bih vam postaviti jedno pitanje. Znate li sa sigurnošću, ako biste danas umrli, biste li išli u nebo? Možda kažete, nisam siguran idem li u nebo. Možda niste nikada niti razmišljali o tome. Biblija kaže da možete biti 100% sigurni da ste na putu za nebo. Prema Bibliji, moramo shvatiti nekoliko stvari kako bismo mogli primiti spasenje. Prva stvar je ova. Biblija kaže u poslanici Rimljanima 3.23, jer svi su sagriješili i ne dosežu slavu Božju. Biblija nam kaže da je grijeh prijestup zakona. Kada prekršimo Božji zakon, sagriješimo. Prema tome stihu, svi smo mi sagriješili. Ja sam grešnik, vi ste grešnik. Nažalost, postoji plaća za naš grijeh. Poslanica Rimljanima 6.23 kaže, jer plaća grijeha je smrt. Riječ plaća znači zarada, to je ono što ste zaradili. Kada idem na posao, daju mi novac, to je moja plaća. Zbog mojega grijeha, plaća je smrt. Ono što sam zaradio je smrt, jer plaća grijeha je smrt. Kada mislimo na smrt, većina ljudi misli na tjelesnu smrt, ali 20. poglavlje Otkrivenja, 14. i 15. stih kaže: I smrt i pakao bijahu bačeni u ognjeno jezero, što se odnosi na pakao. Kaže, to je druga smrt. I tko god ne bi pronađen zapisan u knjizi života, bijaše bačen u ognjeno jezero. Otkrivenje 21.8, na kraju toga popisa Biblija kaže ovo: I svi lažljivci imat će svoj udio u jezeru koje gori ognjem i sumporom, koji je druga smrt. Razlog zašto je dodao taj grijeh laži na kraju toga popisa, pokušava ukazati na nešto, a to je ovo. Svi smo mi grešnici, svaki čovjek je lagao. Pokušava reći da nema niti jednog pravednog. Svi smo mi sagriješili, svi mi zaslužujemo ići u pakao. I to je loša vijest. Ja sam grešnik, vi ste grešnik. Svi smo mi u početku osuđeni na pakao. Evanđelje je dobra novost ili dobra vijest. Poslanica Rimljanima 6.23 kaže, jer plaća grijeha je smrt. Sada razumijemo što to znači. Drugi dio toga stiha kaže, ali dar Božji je beskonačni život, kroz Isusa Krista, Gospoda našega. Biblija kaže da Bog ima dar kojega vam želi dati, a taj dar je beskonačni život. U poslanici Efežanima 2.8 i 9 Biblija kaže, jer milošću ste spašeni kroz vjeru. Riječ milost znači dobiti nešto što ne zaslužujete. Niste to zaradili, niste to platili. Ste spašeni se odnosi na spasenje od pakla, jer ja ne želim ići tamo. Siguran sam da ni vi ne želite ići tamo. Kroz vjeru, riječ vjera znači vjerovati. Kaže, jer milošću ste spašeni kroz vjeru, a ne od vas. To nema nikakve veze s vama. Evo zašto. To je dar Božji. Ne od dijela, da se ne bi tko hvalisao. Dar nije nešto za što radite. Dar je nešto što vam je dano. Netko drugi plaća za njega, ali vi ne plaćate za njega. Ako bih vam dao dar i tražio da mi date novac za njega, to ne bi bio dar. Ako bih vam dao dar, ali tražio da učinite nešto za njega, to ne bi bio dar. Dar vas ne košta ništa, ali košta nešto osobu koja vam ga daje. Božji dar je potpuno jednak. Isus je morao platiti za taj dar. Poslanica Rimljanima 5.8 kaže, ali Bog uzvisuje svoju ljubav prema nama, u tome što je, dok još bijesmo grešnici, Krist umro za nas. Ivan 3.16, najpoznatiji stih u Bibliji, kaže, jer Bog je tako volio svijet, da je dao svoga jedinorođenoga sina, da tko god vjeruje u njega ne propadne, nego ima vječni život. Evanđelje je ovo. Isus Krist je rođen od djevice. Isus Krist je Bog. Živio je bezgrešnim životom, nikada nije sagriješio, nikada nije učinio ništa pogrešno. Umro je na križu, bio pokopan i ustao iz groba. Ne da plati za svoje grijehe, jer on nije imao grijeha. Umre da plati za naše grijehe. Vidite, već je plaćeno. Dar je već plaćen. I morate shvatiti ovo u vezi dara. Ivan 3.16 kaže vječni život. Dar je vječni život. Riječ vječni znači da će trajati zauvijek. Život koji će trajati zauvijek, nikada neće završiti. Ivan 3.15 kaže beskonačni život. Beskonačni znači da neće nikada završiti. Ivan 3.36 kaže vječni život. Poslanica Rimljanima 6.23 kaže beskonačni život. Kroz cijelu Bibliju nalazite taj koncept. Beskonačni život, vječni život, život koji će trajati zauvijek, život koji nikada neće završiti. Prema Ivanu 3.36 dobijete ga onoga trenutka kada povjerujete. Onaj tko vjeruje u Sina ima vječni život. Neki ljudi misle, dobro, mogu primiti spasenje, ali jednom kada ga imam, ako učinim nešto stvarno loše, poput preljuba, poput ubojstva, samoubojstva, tada će mi Bog oduzeti spasenje. Ali ako ga oduzme, tada ono nije trajalo zauvijek. Vidite, moramo shvatiti da spasenje nije nešto što mi zaradimo.
jednom kada ga imamo, to nije nešto što mi održavamo. Biblija kaže u poslanici Titu 1.2, u nadi beskonačnoga života, kojega je Bog, koji ne može lagati, obećao prije nego je svijet počeo. Vidite, naša nada za beskonačni život je ovo. Bog ne može lagati. Ako mi je Bog obećao beskonačni život, pogodite što? To je beskonačni život. Obećao je vječni život. Tada će trajati zauvijek. Kažete, ali što ako učinim nešto stvarno loše? To nije od nas. To nema nikakve veze sa mnom. To je dar koji će trajati zauvijek. Postoji samo jedna stvar koju vi morate učiniti. Kao i sa svakim drugim darom imate izbor. Hoćete li ga prihvatiti ili odbiti? Možda pitate, dobro, kako da prihvatim Božji dar? Poslanica Rimljanima 10.9 kaže ovo, da ako, kaže ako jer imate izbor, kaže, ako ispovjediš svojim ustima Gospoda Isusa, riječ ispovjediti znači priznati. Kažete, što priznajem? Priznajete da ste grešnik, priznajete da zaslužujete ići u pakao, ali tražite oprost. Kaže, ako ispovjediš svojim ustima Gospoda Isusa, ali to je više od samog izgovaranja riječi. Također kaže, i vjeruješ u svome srcu da ga je Bog podigao iz mrtvih, vjerujete da Isus Krist umre na križu, bio pokopan, ustao iz groba kao plaće za vaše grijehe. Kaže, ako ispovjediš svojim ustima Gospoda Isusa i vjeruješ u svome srcu da ga je Bog podigao iz mrtvih, Biblija kaže, bit će spašen. Ne kaže da ćete možda biti spašeni, ne kaže da ćete valjda biti spašeni. Bog kaže, spasit ću te ako ispovjediš svojim ustima i vjeruješ u svome srcu. Primijetite da ne morate ići u crkvu. Ne kaže da se morate krstiti. Ne kaže da se morate obratiti iz svojih grijeha. Ne kaže da morate išta napraviti. Jednostavno vjerujte i zatražite ga da vas spasi. Ako to vjerujete u svome srcu, ako vjerujete da Isus Krist umro na križu za vaše grijehe, bio pokopan, ustao iz groba, želi vam dati dar, taj beskonačni život. Zašto ne ispovjedite svojim ustima odmah sada? Želim vam pomoći da sastavite molitvu. Ako to vjerujete, zašto se ne pomolite sa mnom odmah sada? Dragi Isuse, znam da sam grešnik i zaslužujem ići u pakao. Molim te, oprosti mi sve moje grijehe i daj mi beskonačan život. Ne uzdajem se u svoje djela. Ne uzdajem se u svoju religiju. Uzdajem se jedino u tebe. Hvala ti što si me spasio. Amen. Ako ste pomolili ovu molitvu i povjerovali u svome srcu, prema Bibliji, sada ste spašeni, imate beskonačan život. Čestitam.